Kad trebamo učiti o umjetnoj inteligenciji, pitamo našu Martinu. A kad treba cijeli razred učiti koreografiju za maturu, tebe se pita. Naravno, pomaže i TikTok bez potrošnje giga. Svi korisnici pretplate i bonova dobivaju neograničen internet u 5 super aplikacija. Aktiviraj u Moj Telekom apu. Tebe se pita o stvarima koje su ti važne, mi smo tu da ih ostvariš. Hrvatski Telekom.